Esselamu alaikum, poštovani gledaoci dobrodošli u novu epizodu podcasta Putokaz. Moj večerašnji gost je Mesut Selimović. Esselamu alaikum, brati, dobro nam došao. Alaikum selam i hvala vam na pozvu. Brate, mi obično imam podcast, počinjemo jednom kraćom pitalcom, pa smo pripremili za tebe jednu kraću pitalcu. Ja ću tebi reći riječ ili ime, a ti ćeš reći nama, nama na što to asocira. Pa možemo li krenuti? A možemo. Čevapi? Luk. Iphone? Mm, krema. Krema. Tuzla City. Razmir Husić. Ethem Čustavić. Prijatelj. Davut Suljagić. <laughs> Prijatelj. Teretana. Snaga. Salko Zilčić. Trener, brat. Kur'an. Nešto s čim se manje družim, nažalost. Haldiven valid ako smiju smio reći idul? Ramazan. Nešto najljepše što može da čovjek. Džamija kralja Abdullah. Najljepša džamija. Brate Mesude, da li bi nam mogao nešto reći više o sebi? Pa evo ovako, ja sam mesu Selmović, rođen sam 14. novembra 1987. godine u Srebrenici. Neoženjen još uvijek, i to ćemo ubrzo ako Bog da... Ovaj, uh, Allah Zaposlen, bavim se kickboksom, to bi bilo dovoljno, mislim. Porijeklom si iz Srebrenice. Nažalost, ni tebe nisu mi mojišle golgote srebreničkog genocida i masakra. Koliko se sjećaš srebrenici iz perioda? Pa sjećam se, dobro se sjećam, nažalost, samo ponovno lošime, jel? Ovaj, kao i većina i djeci koja su došla iz srebrenice jel i moja i njihova životna priča jednim dijelom je počela i završila tamo a ne mogu nikako naj da, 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 da sjetim nečega lijepoga što me zadeslo u srebrenici od gladi rata i svega onoga što sam vidio i upamtio samo imam lošu sliku agresor ti je prerano uzeo babu i obilježio te za čitav život koliko je, bi, koliko je bilo teško odrastati bez oca i kada te najviše kada ti otac najviše nedostaje pa znate to najbolje mogu da, a, a, mogu da, da znaju a, odgovor na ovo pitanje oni koji, koji imaju babu i koji imaju neku podršku dakle imaju ramena koje se mogu oslonit ja sam a, da kažem kao mali morao da nekako sam se snalazim kroz život babo mi mnogo nedostaje, sigurno bi danas bio izgrađenija ličnost i osoba i kao čovjek i, i, i sve bi bilo bolje vjerovatno da je babo živ, a najviše mi nedostaje u, u momentima kada idem na mečeve i tako. Da li si danas razmišljao ili inače u životu, da li si razmišljao kako bi to sve izgledalo da je otac živ i pored tebe? Pa kao što malo prije rekao, ovaj, babo je sigurno jedna institucija koja je koja nedostaje i, i, i koja sigurno bilježi život jednog djeteta Dakle, ja nisam imao tu sreću da odrastam sa mojim babom, ali iz iskustva mojih prijatelja koji imaju očeve vidim kako, kako, to, kako, kako su usmjereni na neki bolji put. Ovaj, znate kad imate neku podršku i, i, vodiča nekoga kroz život koji vam može da kaže tako ispravno, tako nije, imate neki autoritet osobu koju, koja može da utječe na vas. Dakle, ja sam to morao sam da izgrađujem sam, da razmišljam o tome šta je dobro, šta je loše, da se kroz to sam prolazim. Ko ti je najviše tu pomagao? Pa, ajde, mogu slobodno da kažem, to je bil moj trener, dakle, prvo sam počeo trenirati, veoma mlad, jel, onaj, počeo sam trenirati gore u Siminhanu kod trenera Senada Osmanovića, pa me on ovako malo, ovaj, et, tako mi onaj, davao neke savjete kako treba postupati, Poslije sam upoznao sa Alku Zildića, iako on nije neka razlika ugodna, on me, on se uvijek postavljao kao jedna osoba, kao starija osoba i jedan autoritet kojeg sam ja uvijek slušao i, uvijek mi je govorio šta je ispravno, šta nije i tako da sam, on imao, imao jako velik utjecaj na mene i tako da mogu njemu najviše zahvaliti po Obično ljudi koji su preživjeli slične situacije kažu kada ostvare svaki novi uspjeh u momentu najveće sreće je požele da im je babo tu, da podijeli tu sreću sa njim i da, podijeli, i da ga učine ponosnim. Da li se to tebi dešavalo prilikom tvojih profesionalnih ali i privatnih uspjeha? Pa znate svaki uspje. najprije poželite da podijelite sa porodicom i sa voljenim osobama jel ovaj mogu sigurno da, da kažem da, da je meni lično najviše nedostajao babo po tim, u, u tim momentima dakle kada siđete kao pobjednik kada osvojite neku bitnu medalju osvite neki turnir ili nešto mislim da mi je babo tu najviše nedostaje da sam najviše poželio da je on tu da me on zagrli na neki način. E, majka, znate, ono, emocije savladaju ovako, onako, više je to plać, nije to ona, ne možete osjetiti onu muškost koja vam treba u tom momentu, mislim, onu vrstu podrške koju bi dao otac, ovaj, mislim da me on tu najviše nedostaje po tom pitanju. Sa majkom, bratom i sestrom 95. dolaziš u Tuzlu. Sjećaš li se dana, kako je izgledalo tvoje navikavanje na novu sredinu i, i, novu, oko, i nove, oku, oku, novu okolinu? Pa znate kako, ovaj tada ja sam bio od 9 godina, jel, dječak od 9 godina i kada do, doživite nešto što je ljepše od onoga što ste proživjeli prethodno, ovaj vi o, vi se malo opustite i nekako sam se brzo navikao na, na ovaj život, jel, nije se teško navići na lijepo, ovaj međutim Uvijek, uvijek imate onu, on, očekujete neku vijest jer stalno dobijate informacije, ovaj nije prešao, ovaj je poginuo. Ovaj, I vi stalno očekujete kada će vam doći neka vijest, da li je vaš, da li je moj babo živ, da li je on prešao, da li je on ubijen. znate i tu su malo neke stvari koje su nas mučile, onaj, ali e, kada sam došao u tuzlu ovdje, ovdje ovaj, lijepo su nas prihvatili i mislim, onaj, nisam, ne mogu se tačno sjeti neki, ne, neki stvari koje su me, baš da kažem, pogađale, osim ti stvari koje, koje su mi, samo, u koje smo očekivali svakog momenta, da li će nam, šta će nam javiti, da li nam je djed došao, da li je babo došao i kakva je situacija sa njima. Dakle, mislim da nam je tu neko vrijeme proteklo na takav način, u iščekivanju. Kako si se osjećao kada si vidio da tvoj babo nije među njima i dokad si, dokad nisi znao gdje, šta ti je s babi? Pa dugo, dugo, godina, ne mogu se tačno sad sjetiti koliko godina uh, je prošlo, jer znate kako su oni nama to javljali. Vi do onog momenta kada, e, sjećam se dobro, ne znam, bio sam negdje vani, mislim, ovaj, sam kući, došla je jedna gospođa e, ili dvije, ne mogu se tačno sada sjetiti, jel? Ona, došli su iz ovoga udruženja za nestale osobe i donijeli su neke fotografije, naravno po opisu koji smo mi dali, ovaj, u, u čemu je naš babo u stvari zadnji put viđeni i odšao iz Srebrenci. I oni su donijeli ovaj, te neke fotografije koje su našli i kao našli su jedne, jedan dio tijela, jel, ne kompletno tijelo, našli su neke dijelove tijela i Utvrdili su po DNK analizi da se u stvari radi o mome Rahmete Babi. E, mi tada po, po informacija ovaj, nismo odmah odlučili da babu kopamo, da smo čekali ovaj, da, ako Bog da ne bili sakupili ostale dijelove tijela. Jer poslije su nam još su u jednoj u i grobnici našli neke druge dijelove tijela i onda su nam ponovo došli sa zahtjevom, da li, ono, mislim, da li želimo mi da ga ukopamo. Kada sam ja ovaj, pitao koji su to dijelovi tijela koji nedostaju, u stvari nedostajali su neki nekoliko rebara, jedan dio lobanje i, i čini mi se prsti. Ovaj, ja sam onda rekao da hoću da potpišem da se babo kopa, jer mislim da su to dijelovi koji se nikada neće naći, to su sitni neki dijelovi koji su i evo, do dana danas nisu nikada ništa od toga pronašli, ja sam potpisao da, da, da babo kopamo. I do tog momenta o, o, živio sam u nekoj nadi da će se oni ipak pojaviti, znate onaj. I, i još uvijek vi ne možete da vjerujete da je on, da je on mrtav, ono, sve imaš nešto, možda, možda, je, možda je negdje živ, znaš to. Ali eto, da je tako. Svatanje. Da ti je otac preselio, postojiš automatski glava porodice. Da li si bio svjestan te činjenice i da li je to promijenilo nešto u tvom odrastanju? Pa ja sam odrastao znači prije vremena, to je sasvim sigurno. Dakle kada smo mi saznali da babe nema nekako sam ja prihvatio tu odgovornost da ja, kao što si rekao, da budem glava porodice jel, e, imam ima mlađeg brata koji je četiri godine mlađi od mene ovaj, i ja sam nekako najviše bio vezan uz njega i u srebrenci kada smo došli u i nisam se odvajao od njega, od njega i uvijek sam ga nekako pazio i uvijek sam onaj, uzeo na sebi tu odgovornost da, da sam ja u stvari taj koji treba da brini najviše o njemu pa o, o ostalim kada ako Bog da narastim pa ću da nastavim da brinem i o majici i tako Babu su ukopao 2013. godine u Potočarima. Dugih gotovo 20 godina traganjem za njegovim kostima. Kako si se osjećao kada si konačno dobio priliku da spustiš njegove kosti u mezar? Pa malo prije sam rekao, znate, u nekako ne možete da vjerujete da, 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 u stvari babe više nema, jel? Ovaj, ali nekako sam osjetio neko olakšanje, što sam ipak ja od onih koji su pronašli očeve kosti. Jel? Danas je mnogo, mnogo oni koji, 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 su ukopali jednu ili dvije kost i mnogo je oni koji nisu našli ni jedan dio tijela svoji najmiliji, najvoljeniji. Jel? Ovaj, ja sam imao, eto, da kažem, sreću, ako mogu da tako kažem, da sam ipak našao te više uh, dijelova tijela svoga rahmetli babe i nekako sam osjetio neku olakšicu kada, kada mogu da odem da, da, na mezar, da mu proučim dovu i, i da ga posjetim kad osjetim potrebu za tim. Nažalost, nedugo nakon gubitka oca, na bolji svijet je preselila i tvoja sestra. Svaki gubitak je nenadoknadiv. Međutim, zanima me da li bi nam mogao uporediti ta dva gubitka koji od njih ti više nedostaje? Sada, rekao sam, znači moja sestra je bila tačno starija od mene i tri godine. Znači ona je imala 12 godina kada je presela, ja sam imao 9. Ja sam bio dječak koji se malo, mogao da, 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 pamti odnose sestri, brata, oca, sina, jeli. ono, babo je babo, pa tako da je to bilo, znate, ono, muško teži babi, žensko teži majci, tako da je sestra više bila ona je privržena majca, ja sam više bio privržen ocu, šta me je pogodilo tu, ne, možeš nikako, ne možemo nikako ovaj, reći, više me je pogodio ovaj gubitak nego ovaj gubitak. Međutim, ako bi, jeli, moja sestra je bila mlada, nije počela da živi, jer imala je 13 godina kada je preselila i to je zasigurno bio jedan jako težak, težak moment u mojoj porodici, jer samo nakon godinu dana što se dešavalo i srebrenici gdje sam ja izgubio i Dajđu koji je imao 25 godina, gdje sam izgubio babu, gdje sam izgubio djeda, gdje sam izgubio još mnogo, mnogo ovaj, bliže i dalje rodbine i onda se desilo jedan takav moment da i sestra preseli koja je bila bukvalno dijete koje je tek procvalo i, i počelo da živi. Dakle, Teško nam je palo iako sam bio dijete ili kažem onaj ali, ali to me nekako baš ostalo traga na meni I još uvijek osjeka god me ovaj sestra onaj, padne na pamet ovaj i, i ima još jedan moment ovaj jedna situacija koja meni sestru veže a to je da smo ona rođeni na isti datum samo je razliki bilo tri godine međutim i kada dođe taj datum jel datum kada sam ja rođen nekako nikako ne mogu da ovaj prihvatim kao neki radostan dan jel uvijek me je to nekako najžalostiviji dan jer prethodno sam jel kao djeca smo to slavili jel na neki način obilježavali sada je došlo do, do momenta da ja taj datum prezirem bukvalno radi situacije jer u tom momentu ja bi trebao da idem kod svoje sestre da, ili ona da dođe kod meni, jer i, i da, da to zajedno na neki način obilježimo za tvoju mamu možemo slobodno reći da je heroj današnjeg vremena, s obzirom šta je sve kao mlada osoba pretrpjela. Kako ti gledaš iz današnje perspektive i kakav odnos imaš sa svojom majkom? Ja sam sa mojom majkom uvijek imao dobar odnos. To da je heroj, ja mislim da ni, ne, ne mogu ni hodvudski film snimiti Ovo, da, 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 šta je sve moja mama pretrpjela i šta je sve proživjela kao žena, jeli, mlada žena i izdržala je na kraju, podigla glavu, odgojila mene i brata nakon smrti moje sestre, jel? A kao mala, četiri, pet godina imala kada je izgubila svoga oca, tako da je ostala sa svojom majkom sa, i, i ostali još četiri člana porodice i odranila se, oškolovala se na kraju krajeva preživjela to što je preživjela u srebrenici izgubila brata izgubila kažem davno oca izgubila mnogo svoje rodbine izgubila muža izgubila svekra itd. i tako dalje i ponovo je i došla je ovamo i tako mlada je uspjela da ovaj, i podigne mene i moga brata o, i, i mislim da ona je heroj koja zaslužuje sve nagrade ala da je nagradi Amen. znamo da islam majku stavlja na posebno mjesto ti si uvijek bio naročito vezan za svoju majku da li te je vjera pomogla da budeš bliži sa njom i da joj dodatno činiš dobročinstvo? Pa jest tako, ja sam bio uvijek vjezan za svoju majku, bio sam joj je poslušan jel, u svakom momentu, međutim, poslije kada sam spoznao ovaj, i zavolio islam i kada sam iščitavao i slušao predavanja o majci, znači ona je svaki put rasla u mome srcu sve više i više i mislim da mi je vjera puno puno pomogla da, da, da ostanem ovaj, i da postanem bolj, puno bolji čovjek prema svojoj majci Odrastao si u poznatom tuzlanskom naselju Simin Han kako bi nam opisao svoje odrastanje u Tuzli? Pa to je jedan preli period moga života e, posle sve te tragedije i svega što se izdešavalo u mojoj porodici i srebrenica i sve znači e, najljepše momente svoga života sam proživio u Simin ovaj mislim e, jer je gore bilo 80% znači ljudi koji su također proživjeli glogote rata i koji su tu gore, uh, na nek, doselili i gore smo išli u školu i tu je bilo društvo mislim uh, da su to bili najljepši najljepši momenti moga života i moga odrastanja Čak kada sam krenuo i u srednju školu tu uvijek sam jedva čekao da završim doli nastav, se mogu vratiti u Han, da odim jer nekako tu bio sam vezan i, i još uvijek sam jako vezan za Han. Svoji početci bavljenja sportom također se vežu i za osnovnu školu Simin Han. Odakle ljubav prema borlačkim vještinama? Tako ja sam malo prije spomenuo da sam bio počeo trenirati prvo kod, kod Senada Osmanovića. A, to je babo od moga jednog dobrog prijatelja. A, ja sam počeo gore trenirati 2003. godine. Da, mi se da imam još uvijek onu upisnicu. A, ljubav prema borlačkom sportu, <laughs> sad kako je to počelo, Dakle, ovako u mene je brat očeo jedan trening prije meni na trening. I došao je kući, ja o, pokazuje mi, je ovako me naš, ono, kao, ovo je on učio, ovo je naučio, ja sam, i čini mi se da je mama dobacila, kao, još malo on će tebe početi ući. Ja sam, ono, sebi rekao, je neće, i ja sam počeo trenirati, eto, ja sam ostao uporni u tome, Ova, ja sam mislio još uvijek, ovaj, treniram i radim kao trener i dalje se takmičem i tako da, eto, Osoba koja te kroz čitavu karijeru prati u svim tvojim profesionalnim uspjesima je i profesionalni BH sportaš Salko Zilđić. Kako bi nam opisao svoj odnos sa njim? Ja sam 2007. godine došao u klub da treniram kod Salki Zilić. On je tad već bio uveliko ovaj, izgradio svoje ime i uveliko je imao ispred sebe još da da, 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 da gradi. I kada sam ja došao dole Nismo na isti način trenirali, ja sam neke druge stvari učio u, u, u gore u klubu, pa došao sam se dole malo onaj uklopio sa Salkom. Brzo sam se uklopio u to, Salko me mog prvo razgotivio, je Prihvatio u klub, počeo sam sa njim trenirati, čak sam radio sa njim njegove pripreme i tako da sam brzo ja tu napredovao uz njega i kao što si rekao, evo, cijeli svoj od 2007. godine pa sve dan do danas, do dan, danas ja i Salko smo nerazdvojeni, stalno smo na, na telefonskoj vezi ili se viđamo ili se čujemo, znači, e, bukvalno Salko je meni dio porodice i, i, mnogo, mnogo, mnogo zasluga ovaj, za moje uspjehe i moj život pripadanjem također. U karijeri si ostvario mnogo uspjeha bio si više puta najbolji sportista Tuzlanskog kantona, reprezentativac Bosne i Hercegovine, prvak i viceprvak u više kategorija na raznim nivoima i pod raznim asocijacijama. Koji uspjeh smatraš naj, najvažnijim? Pa kada govorimo o mome sportu, jel, imaju dvije verzije uspjeha. Jel, imaš u amatirskom i ima u profesionalnom. Dakle, ako ću da biram i zabrat ću da sam moj najbolji uspjeh bio od 2017. godine kada sam kao jedini član uh, i, kao jedni predstavnik Bosni i Hercegovine nastupio na svjetskim igrama u Vroclavu, u Poljskoj i tada sam osvojio drugo mjesto. Dakle, bio sam vice prvak svjetskih igara. A što se tiče profija, 2018. godine uspio sam da osvojim titulu profesionalnog prvaka svijeta AFCO verzije. I ta dva uspjeha mogu da izdvojim kao jedan amatirski, jedan i profesionalno kao moj najbolji uspjeh u mojoj karijeri. Malo prije si, brate, pomenuo da se baviš znači kickboksom, a i da ula, polako ulaziš u ulogu trenera. Koja je, uloga zahtjevnija? Obje su zahtjevne, znate. Mislim da je uloga trenera mnogo zahtjevnija, ovaj, jer ja sam se malo više posvetio tome. Odnosno, od 2015. 2014. 2015. godine ja sam, kako se salko prostio, ja sam malo više uh, se aktivirao kao trener i ono, izgradio sam neke te, napravio sam nekakvih ajde kad napravio, jel, napravio neki boraca koji su onako osvojili lijepi, fi, fini rezultata. Mislim da je uloga trenera puno zahtjevnija, znate, jer nemate vi samo jednu, jednu osobu da trenirate i da se vi posvetite njoj. Vi imate jednu grupu različiti uzrasta, različitih kategorija kojima morate na svaki na, posebno da se posvijete na, na ovom, ovom, na ovaj način, na onome na onaj način. I mislim da je puno zahtjevna uloga trenera, znate, jer vi morate da mislite o više osoba dok ovako kao takmičar vi mislite kako ćete samo doći na trening, odraditi što bolji trening i to. Mislim da je biti trener puno onaj teža uloga. Koliko je teško da kažemo napraviti pristup različitim profilima ljudi? Pa, Znate nisam prije vjerovao da ovaj mislio sam da ono da je nema puno različitih profila ali kako sam počeo da radim s djecom i sa različitim uzrastima i upoznao i kako sam upoznao njihove roditelje tako dakle vidio sam i sreo sam mnogo različitih osoba u stvari svaka osoba različita na svak na, na, na svoj poseban način jel? Um, mogu reći da sam puno stekao iskustva ovaj u, u radu sa sa, sa, sa djecom odnosno kroz priču sa njihovim roditeljima, znate vi kad imate djecu, ona vas da se žali, ovaj na ovo, onaj na ono, onaj na ovo, na, ono, na ono. I onda vi morate nekako da, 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 budete mudri, da to sve na neki način sve sklopite, da, da, da nema nikakvih problema. Evo ja lično nemam nikakvih problema, hvala Bogu, baš iz baš istog razloga što sam naučio kako postupati sa različitim profilima ljudi, sa različitim profilima djece ovaj je hiperaktivan, ona nije ova, voli ovo, ona ne voli ono i tako da sam uspio nekako uspijem svima da nađem i da ugodim, da oni budu zadovoljni da izađu na kraju treninga kao da su odradili dobar da nikako ne odu ne, nezadovoljni sad spomenuli smo islam i sport koliko je tebi vjera pomogla u tvojoj profesionalnoj kar karijeri pa da nisam da nisam ovaj zavolio vjeru vjerojatno ja ne bi se sada ni bavio ovim sportom vjerojatno bi onaj, to bilo onaj, možda, možda bi se bavio neki određeni period i na kraju bi prestao sa time međutim vjera me nekako ojačala znate kada vi ono eh, kada u kroz islam tražite neke likove na koje moram tako da spomenem, jel? ljudi se furaju tamo na neke likove iz filmova koji su lažni, jel? ali kada vi imate u islamu jednog Haldimu Velida, Hazreti Hamzu, jel? vi se nekako, to vam je neki pojačivač koji, koji vam daje dodata motiv da, da vi izađete, da se vi pokažete tu, trenirate, da ste hrabri, da ste jaki, da ste odvažni i u svakom momentu, dakle, mnogo mi je pomoglo kroz islam kako sam upoznavao te osobe jel? i oni su me nekako najviše držali onaj, da, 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 budem tu gdje jesam i da ostanem u ovom sportu. Praktičar si vjeri od malih nogu. Odakle ljubav i interes prema islamu? Sad, odakle ljubav prema islamu, hajde kažem, ovo, moja porac uvijek bila ovaj, e, privržena islamu, jel? Moj rahmetli dedo, možda je najviše traga svojim dovama ostavio na mene i, ovaj, i, i, i na moju porodcu. Jel? Bio je praktičar vjeri koji je u onom ratnom periodu nije izlazio, ono što se kaže, žamije. Jel? Možda on najviše tu nekako preko njega, njegovi dova su sadla ta ljubav u, u, meni. Međutim, kao i svaka osoba koja, koja da kažemo, pozna svjetla velegrada, jel? malo skrini sa puta. Međutim, brzo sam se ja nekako sabrao u glavi onaj, i, i počeo sam ono, ne mogu sad ništa izdvojiti što kažem da me nešto posebno privuklo, da se vratim. Jer sad, jer sad kažem, nisam ja nikada ne ustupao od vjeri, da sam bio neki problematičan osoba, da sam ovo, da sam ono, nisam nikada bio. Međutim, ono, jednostavno sam, mi je došlo, e, ti si taj, ti se zoveš tako, ti si musliman i ti trebaš. I počeo sam da, da klanjam na način, ono, mislim, nisam onaj od džuma, ramazan, znači ono vas učvrsti pa krenite džuma, onda krenite namazi tako da sam ja ostao ovaj, praktičar vjeri već dugi niz godina. Pored dede, koje su osobe najzaslužnije za tvoje praktikovanje vjeri? Pa sada možda, možda ne znam, sad ne bi mogao nikoga da kaže da, da, da izdvojiš, da je neko ovaj, uticao na to. Možda da, da me ima osoba koja bi mogao izdvojiti reći da su utjecali na mene da ojačaju moj iman I da, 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 da se što više posvetim vjere, odnosno da ne izađem iz vjere jel? Prije svih ja bi tu najprije spomenuo šeha Arefa Jer kad sam ja Arefa upoznao, ovaj Aref je tada dolazio naš džemat u Siminhanu Jer nije bilo ovoga džemata gdje je Aref sada jel? Pa je dolazio tu u Siminhan, to je dav također najbolje zna Pa znali smo klanjati podne i ako je veliki razmak u ljetnom periodu između podne i kindije, vjerujte da smo znali da presjedimo u Zarifa od podne do kindije, slušajući kako nam on, na koji način nam on donosi ovaj... E, i priča o vjeri i jednostavno se čak je bilo ljudi koji je Arif nosi bradu je pa je bilo čak ljudi u našoj džami koji su ovaj, ono na prvi pogled gled, djelovali ono kao šta ćemo ću... međutim svi su ti na kraju ljudi prilazili i slušali šta Aref priča. Na kraju krajeva bilo je ljudi, a to vam također naš daut možda potvrdi, jedan hađija naš u džami koji je bio jedan, da ga Allah nagradi, jedan, jedan, dobar insan koji je preselio, Allah mu džene dao, ovaj, on je na prije bio jako, što se kaže, levičan na bradu. Međutim, on kad Arfa vidi, dobro se sjećam toga, on ufati Arfa i gura ga i kaže mu, hajde kaže ti kad učiš jako da sam u Medini. Znate, I A išao je na hađ. E tako da, ja kažem, ovaj, najviše, ako mogu da izdvojim nekoga koji je najviše uticao da ja ostanem čvrst u vjeri, da ne posustanem, da ne skrinem, mogu da kažem da je to bio še i je Koje daje imame, predavače, pratiš i koji su ti najdraži? Pa u današnjem vaktu, jel, ne morate posebno nikoga da izdvajate, Danas imate ove društvene mreže, evo tipa TikTok, pa kada uđete tamo stalno vam izlaze neki kratki klipovi koji, su, koji vam daju odgovor na neka bitna životna pitanja koje mnogi narod ovaj, interesuje. Pa tu su ima i mnogi ovaj, i strani predavača, ovaj, ali evo naj, nekako, nekako, mogu uvijek da uživam da slušam um, Armina Bašća, Kenana Musića, naravno Šeha Gološa, Safeta Kuduzovića i opet ću spomenuti Arfa Ruča. Prijevratno si veoma blizak sa Kura Hafizom, magistrom Dževadom Gološom. Kako bi opisao vaš odnos? Hafiz je, Hafiza sam upoznao, ne znam, imao dugo godina ovaj, na jednom od takmičenja gdje je njegov sin dolazio također. Jer, ovaj, upoznali smo se tu i ota smo postali jako bliske osobe. I, i evo od, od tog momenta pa evo do dan danas, šta god ja objavio na Facebooku, on je jedan moj jedna osoba koju ja jako cijenim i poštujem i volim, je ja, Mohamed Šabanović, jel, ja, oni se obavezno dovežu i obavezno mi komentarišu svaku moju fotografiju, svaki moj post i sve vezano za o, oh, kada ću se ženti, i ću se ženti. Evo, ja, iako im ja kažem da će to da bude ako Bog da uskoro, maša, i da će biti na vrijeme maša. obaviješteni i da će biti na vrijeme obaviješteni oni i dalje vjeruju, oni i dalje misle da je to kliza pod i da se to nikada neće dogoditi. Ali eto, mislim da, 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 znaju opet da, da, da ako Bog da će to se ostvariš. Da la, da ne hajre, Još jedan daja zauzima posebno mjesto u tvom životu, malo prije smo ga spomenuli, šeha Arif Oruč. Kakav odnos imaš sa šehom Arifom Oruče? Imam jako dobar odnos. Jel, malo prije sam spominjao, prije nešto smo počeli s emisijom, da je Arif mi se javi, ali da Aut mi se ne javi na telefon Dakle, a vi znate svi koliko je Arif u telefon Koliko je Arif mobilan, jel što bi rekli Međutim, kada ga, god ga ja nazovem, Ako ne može u tom momentu da se Arif me nazovi I čujemo se i, i u kontaktu smo I jako volim šeha, jel A naš brat da Aut, njega ne možete dobiti Na kakav način, ali Uglavnom, dobar je e, um, Arif je, je On me je naučio arapsko pismo Dakle, da. sjećam se dobro Prije Ramazana ja, moj brat i još dva prijatelja, Almedin i Jasko, mi bi dolazili u džamiju ovaj, na Sabah i posle Sabaha Arif bi nas vodio u svojoj kući. Imao bi dole jednu prostoriju ovaj, gdje nas i on nas je naučio tu arapsko pismo. Posle je još mnogo momaka došlo kada je se pročilo to da ona pitao su možemo li mi i tako da evo mogu da... da, da, da Arfu, zahvalim na tome jel, što da me uču arapsko pismo, ja i moj brat i ta moja dva prijatelja. Iako je bilo dešavanja i momenata koji su udržali bi Kur'an u rukama pa bi tako zaspao. Znate on obarava s jutarnjih sana. Ovu epizod ćemo, inšalah, da emitujemo u mjesecu Ramazanu. Kako bi opisao svoje ramazanske dane? To su najljepši momenti jel, onaj, u, u, u životu. Znate, ja, moj prijatelj, i vaš daut, jel, on bi se najprije, najviše našalio na to i rekao, e, hvala Bog, evo sad ćemo početi mesu da, viđamo po džami. Međutim, mi se malo ovaj razilazimo po tome, ovaj, ti najbolje znaš, jel, da mi imamo i u džami, o, ovaj, na poslu, pa tako da neke namaze mi obavimo tu, pa ne budem ja gdje daut bude, ovaj, pa on tako misli da ja samo u Ramazanu dolazim u džamiju, jer je ta ipak džame u Ramazanu koju on dolazi njemu najbliža, jer ne može da ide, on, val, malo je krupan, pa ne može da ide do, do ove, ovaj, pa tu se nekako sretnemo. Ramazan je prilika da svi popravimo svoje stanje i odnos prema Allahu. Da li osjećaš da je u ramazanu mnogo lakše biti pokoran na lahu i da trebamo što više hrliti ka dobrim djelima i da što više dobra uradimo Pa jeste lakše znači, ono, je. bio i se vežu u ramazanu ja već mogu da osjetim kako se vežu evo ja sam došao danas u oazu vjerojatno se neki taj određeni dio svezao na neki način pa, znači. <laughs> pa me, pa me doveo ali ne fakat se osjeti ovaj, de, kako dolazi ramazan Stvarno, stvarno se osjeti ovaj i baš mi je drago, znaš, uvijek sam se bojao da, da neću izgubiti taj osjećaj za Ramazanom, kako ono vrijeme, naturno ljeto prije, pa ono, da li ćeš imati taj osjećaj, da li nećeš imati taj osjećaj. Međutim, fakat se osjeti ovaj da, da, da Ramazan dolazi, polako se neke stvari sklapaju, polako sve dolazi na svoje. I mislim, pa imam pravo, jel tako da mislim, mnogo, mnogo, mnogo osoba se danas vratilo vjeri u vrijeme Ramazana i počeli su da, da prakti, prakticiraju vjeru, posle Ramazana, dakle počeli su da kako su planjali pet namaza u Ramazan, posle su ostali tako. Ako su prestali da puše u Ramazan, uh, nastavili su da, da to, to praktikuju, jel? I mislim da je Ramazan najbolja prilika da se čovjek promijeni ovaj, u životu. Prate, profesionalni si vojnik. Kako bi pisao prava vjernika muslimana u vojsci? Ja mislim ovaj... Iako zatežu ljudi ovaj priča i svašta, mislim ovaj, ja ti to je najbolje znamo, mislim da u vojsci da su prava, mislim, ljudi su možeš biti vjernik, niko te ne sprečava da ideš na namaz, dakle možeš, imaš mezđid, možeš da ideš na džum, možeš da prakticuješ vjeru, ne, nemaš nikakvih problema. Doskora je bilo jel, da nije se mogla nositi brada i hijab, međutim na inicijativu gospodina Bakre zebega Ustavni sud je donio odluku i sada je dozvoljena i brada i hijab. Također, ovaj, i mislim da, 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 da da ima dobar odnos oružane snage Bosne i Hercegovine, da imaju dobar odnos prema vjernicima muslimanima i drugim i katolicima i pravoslavcima i da, da, je dobar odnos, jako dobar. Privatno si veoma druželjubiva osoba, ali ne dozvoljavaš da ljudi vide na tebi tragove svega onoga što si postigao i ostvario svoj željeni uspjeh. Profesionalna karijera sportisti i vojnika, završen fakultet, novac koji si zaradio da izgradiš sebi skladan život izgradiš porodičnu kuću brigu o majci bratu snahi i bratiću Kerimu većina ljudi ne zna to o tebi pretpostavljajući da si ti samo jedan profesionalni sportista koji trači vrijeme na izlaske da li namjerno kriješ da tako kažemo drugu stranu sebe pa ne krijem, nije to, ne, ne smatram ja da to treba da neko da zna, jel? Ja sve što radim, jel, radiš ima Allaha, ako radiš za nešto, radiš za porodicu svoju, jel? U ovom momentu, jel, u ovoj situaciji, jel, imam majku, imam, e, imam brata koji je, evo, možemo slobodno reći, ali bolje, sad, bolje se snaša u životu od Brat mi živi sad trenutno u Švedskoj i radi gore, trenutno mu još uvijek supruga ovdje sa djetetom. Ovaj, moja jedina briga je sada ostala, jel, majka, mislim, ne mora ni ona da im bude briga, fala Bogu, jel, ona je majka prima penziju od moga rahmetle babe, koju, jel, možemo reći, ovaj, da nema apsolutno nikakve, ovaj, da bi ja mogla da se, ali naravno ja ću da se brinemo o svojoj majici, da brinem o svojoj porodici, jer ja i ne smatram da neko treba, da, da ja sada nekome treba da govorim, je, ja sam to ja, to, ja to, ja to radim, ja to, mislim, nema potrebe ništa, ovaj, za time. Mislim da treba je malo više upoznati jedino to. Pa jedino to, a? Ja. Ne možemo da ne spomenemo Hamsu. Maša, leto u Švedskoj, je dobro je se snašao. Jedan je poseben način između vas dvojice, jedan drugog ste štitili. Nedostaje li ti Hamza? Pa je, znate, ono, kažu, svi ga ono spominju neku bratsku ljubav. Ja znam puno braće koja, pa kažeš, imaju neku ljubav, ali nemaju takvu ljubav. Hamza je bio, on je mlađi od mene četiri godine, jel? Četiri godine i mjesec dana. E, posebna je to veza, Jel? da li je to što sam ja sam njega štitio u srebrenci ono brinuo se o njemu sve je babu naravno bio na liniji majka je morala tamo da se brine o kući jel ja sam se morao da brinem o Hamzi. i čitav moj život je posvećen bio tome da se ja brinem o ja sam se o hamzi brinuo i kada je on narastao i kada je hamza postao osoba kada je po, neka i ja se još uvijek brinem o Hamzi. dakle um, nekako je to uvijek moj mali brat, jako je Hamza jel, krupni krupniji veći od mene, jako tu jako Hamza je i oženjen, ima dijete, on je nekako uvijek moj mali brat kojeg ja najviše volim na svijetu, kojeg ovaj, uvijek doživljavam na takav način i uvijek mi ta bila ljubav uzvraćena istom mjerom, jel, ako ne i više, i jedina osoba koja je mogla da utječe na Hamzu sam bio ja. Jel, niko drugi nije mogao, znači ja sam ga mogao smiriti u situacijama kada je ljut, ja sam ga mogao na savjetu, a taj, bio sam ja jedina, jedina osoba koja je to mogla da uradi, sam bio ja. Znači dovoljno je bilo, kažem, dvije, tri riječi da on mene posluša, možda je mu nije odgovaralo, ali uglavnom iz, iz poštovanja i respekta prema meni, on, tu, on me uvijek poslušao i, i tako da to je jedna posebna ljubav. Tvoj babo je izgubio život zbog opstanka naše države. Kako to u tebi budi osjećanja prema jedinoj nam domovini? često čujemo neprijatelje naše, prija, neprijatelje naše zemlje kako je prijetu, prijeti da će raskomadati našu državu. S obzirom da si ti vojnik i osoba koja je izgubila svoje najmilije radi domovine, da li si sprema niti stati u odbranu naše domovine? Pa ja imam više razloga jel, da stanem u odbranu naše domovine. Prije svega znači, moj rahmetli babo, jel, koji je i oni tamo nišani koji svjedoči genocid u Srebrenici, me nekako svi oni me zadužuju da ja sutra ne okrenem leđa ako bi došlo, ne daj Bože, do nekoga rata, ali ako dođe, jel naravno da ću ja stati kao čvrsti bedem na, na, prvu liniju odbrane Bosne i Hercegovine, a druga stvar, ja sam dao tisuće 2013. godine kada sam pristupio oružanim snagama, dao sam zakletu da ću braniti integritet i suverenitet jedine Republike Bosne i Hercegovine i tako da je to moj poziv, jel ja na kraju krajeva i da neću moram jer je to opis moga posla tako da nemam problema s tim. Godinama si vezani za naše udruženje. Kako svoje mišljenje o Aziji i šta smatraš da bi trebali unaprijeti u našem radu? Ja sam pionir o Aziji. Ja sam tu nekako bio kada je se oaza tek jel, počela sa radom. Dolazio sam gore u ono kod muzičke škole, jel, išao sam na predavanja kada je Arf držao gore svakog četvrtka, ali tako je bilo četvrtkom, sjećam se dobro. ovaj ne znam, ja, ja i ne bih savjetovao ove momke koji rade ovaj posao od u azu Oaze udruženje je prepoznato ovaj, od, od velikih i uglednih ljudi, tako da jedan mali mesud ne može ništa da, da predloži da rade što oni već ne rade i što već nisu radili i što će ako Bog da vrati. Brate mesude, bili da mogao za kraj u jednu poruku našim gledalcima i slušalcima, naročito ovim mlađim osobama koji traže svoj put u vremenu savremenih izazova? Pa evo, ako će me neko poslušati, jel, najbolje da dođu ovdje, ja evo prvu ću i pozvati da dođu ovdje na neko od predavanja jel, ili neke od aktivnosti koje organizuje udruženje OAZA jel, i ovdje će moći da upoznaju jako dobre ljude koji, zbog koji će da zavole vjeru ako Bog da jel, ovaj, i na kraju krajeva da budu dobri vjernici i velike patriote jer ovaj u svakom momentu trebamo da budemo uspravni i da stojimo, na, da stojimo kako uz vjeru tako i uz našu državu. Hvala da te nagradi, cijenjeni brate, na izdvojenom vremenu. Hvala ti još jednom. Amin, hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledalci, do sljedeće emisije. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.